Snima. Nemam pojma, ja poč. A je, poč. Kume. Kume. Sretan ti 30. rođendan. 30. To su ti nove kao dva. Što vidiš? To su ti nove 20. Znaš, želimo ti puno sreće, zdravlja. Ljubavi. Ljubavi, naravno. I da te žena sluša, normalno. Da, i da postaneš doktor. Je tako. Bok, sretno. Sretno. Prođe leto 30. godina mi žao nije, nije važno šta je bilo, već je važno kako mi je. To je to. Dragi moj sine, neka ti je sretan 30. rođendan. Što sestra koja nosi ime po najpoznatijoj čokoladi na svijetu može poželjeti svom bratu nego najslađe treće desetljeće? Volim te puno, brat. Uživaj u rođendanu. Dobru zabavu želim. Pusa, volim te. Ej, Ante, samo da ti se javim. Sretan ti rođendan, sve najbolje. 30. Ni meni nije bilo lako kad sam ga doživio. Sve najbolje. Wish all the best to my friend. Hello. How's it going? See ya. Ante, nismo se dugo vidjeli ni čuli, ali... Ludi mati, ti čestita rođendan. Dragi Ante, sretan ti 30. rođendan. Dobrodošao u svijet odraslih, ovdje je super, fantastično i neka ti donese puno zdravlja i puno sreće, ljubavi već imaš, a ostalo neka ti se sve brzo ostvari. Igore, imaš li kakvu riječ? Dragi Ante, ja stvarno ne znam kak je to među odraslima, malo mi to čudno, ja vidim po njoj, vidi ovo. Bila mi je bolja prije 6 mjeseci. Što se tiče ljubavi, ima ženu, koliko sam vas shvatio, ali dobro, i to je neka ljubav. Pa to je... Pa... Aha, to je to. I nakon svega, htjeli bi ti zahvaliti što si prvo pustio Isusa da odradi on svoj rođendan, to je svoje uskrsnuće. A tek sutra ti i ljubimo te, volimo te, želimo ti sve najbolje. Bok! Danas mi je niknuo prvi zub. Ne. Danas prvi put jedem čistu, čvrstu hranu. Ne. Danas slavim 6 mjeseci. Ne. Danas nam kum Ante slavi 30. rođendan. Sretan rođendan! Reci kumu sretan rođendan. Kume, sretan rođendan. Dragi zete. Sretan ti rođendan. Dobrodošao 30. Neka ste sve želje ispune. Bok! Bok Ante. Sretan ti 30. rođendan. Želimo ti puno zdravlja. Sreće. Ljubavi. Djece. I novaca. Bok. Happy birthday, Paul. Sretan ti 30. Woo! Zirske. Bok buras. Već jedno cijelo poslije podne smišljam jedan mali poklon za tebe. Pa evo, uživaj. Malo ambijenta. Sretan rođendan, buras.
Bokljubavi. Želim ti najsretniji 30. rođendan. Želim ti puno sreće, zdravlja, ljubavi ti sigurno neće nedostajati. Volim te najviše.